Dame i gospodo, pozdravimo visoko izaslanstvo Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i Hrvatskog narodnog sabora, predvođenom predsjednikom doktorom Draganom Čovićem, kandidatom za Hrvatskog člana predsjedništva BiH ispred Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i stranaka odobljenih oko Hrvatskog narodnog sabora BiH. Prakticiramo to već stoljećima, ali mi iz ovog prostora, iz naše hercegovačkog kraja moramo poslati poruku za sve druge ljude kojima nije tako lako, a žele biti Hrvati, žele biti svoji na svome. Jer tamo gdje nije bilo vlasti Hrvatske demokratske zajednice, gdje nije bilo onih koji su branili Bosnu i Hercegovinu, odbrana Hrvatskog vijeća obrane, danas Hrvata nema. Tamo gdje nije djelovala Herceg Bosna, danas su Hrvati ostali na 1% u svojim krajevima. E zbog njih očuvamo na njihovim prostorima moramo stati ove poruke. Naravno, moramo razmišljati o našim braniteljima. Prepuna je dvorana onih koji su branili svoje domove, svoj dom, svoj narod, svoju Bosnu i Hercegovinu. Tu nam je i naš ministar. Poruka svima, odavde je prvi redarstvenik krenuo. Odavde su krenule prve brigade u Republici Hrvatskoj. Odavde se branila Republika Hrvatska i Vukovar. Zbog toga oni koji su pokušali praviti političke revizije naših branitelja, vrlo jasno, možete to raditi još u nedelje. Od ponedjeljka ćete dobiti jasnu poruku što možete s tim. A ja vam jamčim da ćemo ukinuti sve ono što ste radili u zadnje 4 godine. Resorni ministar je ova vlada. Nama je svetinja naš domovinski rat. On je očuvao i hrvatski narod, ali i Bosnu i Hercegovinu, to moraju znati oni s kojima je dijeli kao prijatelji. E zbog toga nikome nećemo dozvoliti da izvrće vrijednosti domovinskog rata, istinu domovinskog ratu, da vrijeđa dostojanstvo i ponos naših branitelja. Pa evo, draga Josipa, prenesi to i predsjedniku Karamarku. Očekujemo vrlo jasno i od vlasti u Republici Hrvatskoj da do kraja izjednači prava naših branitelja Hrvatskog vijeća obrane sa braniteljima u Republici Hrvatskoj. Jedan smo narod, jedan je domovinski rat, ne može biti u Hrvatskoj.